Hrvatska vlada. Dalje pozdrav NATO, izvolite. Da, mi se već prijavamo za napad, tako je, da, već smo poslali ljude na teren, poslali smo izvidnicu, riješili smo već petu kolonu, napravili smo popis unutarnjih i vanjskih neprijatelja, tako je, da, i već su nam naši specijalci i snajperi na poziciji, da. Šta? Kakvi Rusi? O čem vi pričate? Ne, mi pričamo o državnom odvjetništvu. Dobro večer. Najgori su ti tjedni kad se baš ništa nije dogodilo. Kao ovaj tjedan. Nema ničega. Jan, jesi ti čuo da se nešto dogodilo ovaj tjedan? Ne? Gledam vijesti. Gledam priče što je nosio Petar Grašo. Kako Barbara Kolar dobro izgleda. Probajte novi recept za hrskavije pohano meso. Evo, ja ne znam, Jan. Pusti taj momenta neke prave vijesti, posle svejedno koje, kad su sve jednako nezanimljive. A rekli su nam masoni kad su nam dali posao, pa bit će kod vas uvijek neki skandal i svijet je veliko mjesto, stalno se nešto događa. Ali ništa. Država i svijet, politika i ljudi, sve kao inače. Svi pošteni, moralni, radišni, iskreni, zapravo dosadni. Potpuno dosadne. I znam sad zašto se ubijaju ti Skandinavci. Kakav je to život kad se funkcionira? Pa jedno što možeš pogledati je bezdan. Tako da ja mom te pustim ja taj bilo koju vijest. Ajde, da ne razmišljam o materijalnom izuzetku naše kozmičke duše. Vijesti u Britaniji, ali diljem svijeta, vrlo glasno odjeknula. Kraljica se razboljela nakon izravnog kontakta sa svojim najstarijim sinom Charlesom, princem od Walesa, koji je također pozitivan. I tako je COVID sa šišmiša prvo prešao na čovjeka, a potom na gmazove. Bdumpš. Jan, može jedan bdumpš. E, hvala. Tako da to je, ne znam, glavna vijest jedna. I vi ste možda mislili da je Ajk luđak. Ali pitam ja vas, narode sitnog zuba, znate li vi kako se djevojački prizivala majka od Franje Tuđmana? Ajde, da čujem. Ha? Ne čujem dobro. Gmaz. Gmaz se zvala. Tako da ako se majka našeg vrhovnika tako prezivala, imamo mi Hrvati pravo se sprdat sa engleskim reptilskom dinastijom. Skupa smo u svemu tome. Pa nije problem se sprdat iz vođa drugih država. Pogotovo ako planiraju doživotno biti na vlasti. I pogotovo ako je vlada njezinog veličanstva odgovorna za ratna osvajanja, rušenje demokratsko izabranih vođa, bombardiranje civila, imperijalnu dominaciju nad povijesno okupiranim teritorijima. Ali hej, mislim, to je kraljica, pa ona od Dijane nije niko gubila. Tako da, ajmo još neku bitnu vijest ovaj tjedan, Jan. Nađi mi nešto, bilo što mi nađi. Nešto kao bitno. Nešto kao, nešto geopolitički mi nađi. Molim te, to mi treba. Razgovori vodećih hrvatskih i bošnjačkih strana kao izbornoj reformi u BiH nastavit će se sljedećeg tjedna. Objavljeno je nakon izvanrednog zasjedanja Hrvatskog narodnog sabora BiH i upozoreno da će Hrvati pokrenuti pitanje preustroja BiH ako se ne prestane s preglasavanjem tog naroda na izborima. Jednoglasno su nakon 4,5-satnog zasjedanja Hrvatskog narodnog sabora usvojeni zaključci koji su poticaj za nastavak razgovora o izbornoj reformi, rekao je predsjednik HNS-a BiH Dragan Čović. E sad, ovo je malo komplicirano pitanje, ipak zar ne politika, geopolitika, podijeljena zemlja, nama u susjedstvu, i nas se tiče. I komplicirana povijest, recimo taj Hrvatski sabor, nije ovaj naš sabor, kad je recimo Žigmund Luksemburški pobio ovaj naš sabor, Hrvoje Vukčić Hrvatinić, zvani Hrvat, nije ni bio poznan kao dijaspora, nego imao svoj sabor i zato je preuzeo na sebe da u Hrvatskom saboru uvijek ima dovoljno ljudi da se neke odluke mogu donijesti. Recimo, Hrvati u BiH nisu zadovoljni svojim pravima, tvrde kako su nelegalno nadglasani i izbore ne smatraju legitimnima. Ne znaju što će, nekim najradije da nisu u BiH. I razumijem to, i mi u Hrvatskoj bi isto radi da smo u Njemačkoj ili Irskoj, nego da smo u BiH. Ovo je komplicirana tema, zar ne? Što mi satiričari znamo o tome? Što zna običan građanin o situaciji u BiH? BiH nije članica ni Europske unije, niti članica NATO-a, tako da zašto bi prosječan građanin svijeta bio previše zainteresiran za nju? Zato imamo stručne ljude koji nam sve mogu objasniti.
Tako je bilo u Mostaru, a mi sada idemo do Brisela gdje nas čeka eurozastupnica HDZ-a Željana Zovko. Dobro večer, dobrodošli gospođo Zovko. Dobro. Evo, čuli ste i sami i vidjeli vijesti iz Mostara. Vjerujete li da još može doći do dogovora? Meni, nama ništa ne ostaje drugo nego da se nadamo da će prevladati razum i da će doći do dogovora, jer sve drugo je u biti jedna velika kriza koja će nastupiti u Bosni i Hercegovini ukoliko do tog dogovora ne dođe. Velika kriza koja će nastupiti u BiH ako do dogovora ne dođe. Evo, čuli ste iz konjskih usta, rekli bi Amerikanci. I znate kako je to sa dogovorima? Onaj koji se ne dogovori bit će kriv za sve loše što se može dogoditi ako dogovora nema. I velika kriza, kaže Željana Zovko, europarlamentarka HDZ-a. Ovog hrvatskog HDZ-a, to je HDZ-a Republike Hrvatske. Nemojte ju zamijeniti sa Željanom Zovko, bivšom ambasadoricom BiH u Italiji. Istina, prva Željana Zovko je bila ambasadorica BiH u Italiji, ali njena lojalnost je uvijek prema Hrvatskoj. Baš kao što je ambasadorici BiH u Italiji Željani Zovko isto bila lojalnost prema Hrvatskoj. Ali su joj to plaćali građani cijele BiH. Znate one velike krize u zemljama kad nastupaju, zato jer građani plaćaju ambasadore da zastupaju druge države. Znate, kad je politika u nekoj zemlji toliko komplicirana, korumpirana, prošta parazitiranjem i uhljebljivanjem u ime nacije i vjere, pa onda takva zemlja ode u p***ku materinu i cijelom svijetu nije jasno kako. Tako da zastupnica Zovko je barem lojalna Hrvatskoj. I siguran sam da nije cijeli život na dva državna proračuna kako bi za svoj novac nemilosrdno radila za dobrobit Republike Hrvatske. Nevezano na kojoj funkciji u BiH se nalazi. I to je fair i legalno. Imate jednostavno takve države gdje državni službenici rade za strane države. Ali nemamo otići previše u to. I onako je Zovko najavila veliku krizu. Velika kriza. U 21. stoljeću velika kriza, ma dajte molim vas. Pa ljudima je najveća kriza kad im se smartfon uspori od svih videa koji im spemaju na WhatsAppu. Tako da imaš na nešto što, Jan, valja ovaj tjedan. Nešto malo zanimljivo. Ha? Ništa. Ništa, idemo to proći na ploču. Dakle, dosadna ploča. Mislim, ja ne znam, mislim, mi tako smo postali jedna dosadna nacija da je to katastrofa. Dakle, niti bježimo u kolonama na zapad, ne bježimo u kolonama na zapad. Dosadno je sve, čovjek može šetati po cesti, neće mu ništa past na glavu. Jednostavno smo sredili, smo valjda, možda nismo obnovili kuće, ali ti crepovi i sve to. Imamo stabilne živote, sve je mirno i prekrasno u 21. stoljeću, stabilno smo društvo, članica smo Ujedinjenih naroda, ej, Ujedinjeni narodi, pa tamo oni imaju vijeće sigurnosti, pa to tamo je sve sigurno, znate vi, dakle, to je jedna prekrasna hijerarhija, jedna prekrasna piramida stabilnosti, znaš ono, ovo je za zemlje trećeg svijeta, ono, tu su gluposti, tu te upucaju na cesti zbog krivog pereca, jesim dao, presolio si im perec. Pa onda imate ove tu zemlje koje su proksi ratovi. To šta je to? Pa to može biti neka ogromna zemlja, nemaš nuklearnu zaštitu, šta ćeš napadnute? I onda imaš recimo nas, mi nemamo nuklearke svoje, ali smo mi pod nekim drugim i onda imaš ovu ekipicu na vrhu, na njihovom teritoriju se ne ratuje. Tako da mi smo sad toliko smo mirni, toliko smo skulirani, možemo samo razmišljati, si vidi onu vijest na Facebooku, joj, vidiš kako ovaj moj gradonačelnik je glup ili nesposoban. Dakle, sve nekako mirno, dobro, napredovali smo i više ničim ne sjećamo kako je to bilo loše, kako je to bilo grozno, jer je svijet sad jedno fino mjesto. Kao što bi se reklo, kraj povijesti. Šteta što u tom kraju povijesti smo mi eto ispali jedna nerazvijena polusinomašna nacija koja ima korumpirano vodstvo, ali dobro je znat da stvari ne mogu biti gore. Šta je to bilo, Jan? Šta je to bilo? Kako doznajemo, ipak je eksplodirala jedna vijest ovaj tjedan. Trebala je to biti mirna i ugodna subota, prepuna muzičkih hitova, mesopusta, pohlada i celebrity vjenčanja. Ali na kraju, nakon dugo vremena, top 1 na ljestvicama opet izbio Remetinac. Možda su na Dori vrhunski umjetnici, ali sve nas zanima tko će propjevati kad krene USKOK. A ovaj put se radi o Kapitalcu. Ponio je kofer jer jutros je već bilo jasno da bi procedura mogla potrajati. Neuobičajeno, u subotnje jutro oko 6:30 policija je pokucala na vrata Darku Horvatu, ali ne zbog mandata u graditeljstvu, već onog prethodnog u gospodarstvu.
Oko 5 sati policija je pretraživala njegovu kuću u Međimurju, garažu i automobil, a onda je ministar Horvat, tek drugi ministar ikad uhićen u aktivnom mandatu, odveden u Zagreb, prvo na Pnuskog, pa na Uskog, gdje je rekao što misli o onome što mu se stavlja na teret. Uhićen Darko Horvat, uhićen, ministar usred mandata, usred velike obnove od potresa, karijera mu išla od potresa do pretresa. U subotnje jutro policija je upala ministru Horvatu u dom. Za razliku od ljudi na Baniji, barem ima dom za upast. Ministar je priveden i potom zadržan u pritvoru zbog sumnje da je pogodovao firmama prilikom natječaja za subvencije. I sad bi zbog toga mogao prestati biti ministar. Dakle, ako bi se ministru Horvatu dogodilo da bude zadržan u pritvoru, sad ste rekli, on ministar više naprosto ne može biti. Kako će biti ministar ako je u pritvoru? Pa to nije realno. Mislim da sam tu bio sasvim jasno. Kako će biti ministar u pritvoru? Pa lagano. Kao da je u samoizolaciji. Nek se spaja na sjednice vlade preko Zooma, a ministarstvo može voditi preko SMS poruka kad ih toliko voli. Sad može i zatražiti naknadu za odvojenost od obitelji. Tako da ne oduzimaju mu vrijeme dosadni susjedi ili obitelj koja stalno nešto treba. Sad ima mira i vremena pokrenuti cijelu obnovu. Kako stvari stoje, uskoro bi većina sjednica vlade mogla preći na Zoom ako se istrage nastave. No za Andreja Plenkovića uhićenje Horvata nije jedini problem, jer prema neslužbenim informacijama u ovoj istrazi naći će se i druga imena potpredsjednika vlade Borisa Miloševića, bivšeg ministra Tomislava Tolušića i navodno ministra Josipa Aladrovića. Istražitelji su prateći krakove slučaja Rimac došli do SMS poruka iz Ministarstva gospodarstva u kojima se vidi koji političari traže da se određene firme mimo natječaja prijave za državne poticaje. I tako su potpredsjednik vlade Milošević, bivši ministar Tolušić i sad već bivši ministar Horvat pogodovali kompanijama, a ministar Aladrović je zapošljavao preko veze. Milošević je odmah ponudio mandat na raspolaganje, ali premijer se za sada nije usudio ga protjerati. Aladrović je izjavio da nije nikad kršio zakon, samo ga je zaobišao. A Tolušić je rekao kako se u SMS porukama vidi kako to nisu njegove cipele. Sve ovo veliki je udarac. Ne građanima, nego premijeru. Neko imao motiv da ovo bude baš sada, da taj tajming bude sada. Meni taj tajming ne djeluje neutralan. Ovaj tajming je zanimljiv. Jako je zanimljiv. Rušili dakle DORH vladu? Ne, neće srušiti ni DORH ni niko drugi, ali je tajming interesantan, predmet je interesantan, programi koji su ali u čim je vrlo, to vrlo minornoga karaktera su postali na jedan put jako, jako važni. Tajming je jako zanimljiv. Jako je zanimljiv. Pa kuda baš sada ministre hapsi DORH, kad ih inače hapsi on nikad? Baš sad tajming. Baš sad slučaj s 2018. I baš neki programi nikakve vrijednosti. Što je par miliona, sitnica. Sve ovo je očigledno upereno direktno protiv premijera osobno. Tako to on vidi. Plenković je optužio DORH za politički napad na vladu. Rekao kako je tajming namješten da se sve ono dobro što je vlada napravila ovaj tjedan unište. I ovo nije prvi put da je tajming loš. Premijerima je uvijek tajming loš. Ovo je smiješno, presuda je trebala pasti i ja mislim da je još jedna predstava za javnost uoči predsjedanja Hrvatske Europskom unijom. U pravu ste premijeru HDZ-a. Ispada da je premijeru tajming veći krimen od korupcije ministara. Niti mu je problem što je toliko dugo trebalo da institucije uhite ministra koji je aktivan u dva mandata i dva ministarstva. Tajming je valjda trebao biti kad ministar odradi cijelu političku karijeru i još dva mandata. A što će biti s tajmingom za ostale ministre i potpredsjednike vlade? Ministrom Horvatom se nisam čuo, sa ministrom Aladrovićem i potpredsjednikom Miloševićem jesam. Oni su tu i ovo što sam rekao u uvodu, što se tiče njihovog stava i njihovog statusa u vladi, on je onakav isti kakav i za druge. Koliko sam ja shvatio, pitao sam ih da li je bilo tko njih u vezi bilo čega kontaktirao, nije. Prema tome oni rade svoj posao. Tako je, posao ide dalje, business as usual. Ostalo je prazno mjesto, doduše na poziciji ministra Horvata, koji ide ipak u neku dužu političku izolaciju. I već je krenula borba unutar ministarstva, tko će biti novi ministar? Po meni treba ministarstvo dati Kinezima do kraja obnove, tako da barem nešto naprave, ali slažem se i sa premijerom. Pa kakav je ovo način? Da institucije hapse političare usred mandata? To stvarno je loš timing.
S druge strane, usuglasio se USKOK i podignuo optužnicu protiv 27 osoba, što za namještanje državnih ispita, što za dodjelu poljoprivrednih poticaja. Među njima bivše HDZ-ove dužnosnice Josipa Rimac, Gabriela Žalac, Ana Mandac. Treća je teretila Horvata i Miloševića u slučaju koji sada trese vladu. Nije tajming samo za ministra Horvata. Tajming je za njih 27. 27, pa to je pravi državni udar na premijera i vladu. Pa što želi DORH poručiti? Da je ova vlast korumpirana? Da su ljudi koje oni postavljaju na sve pozicije, lopovi, zgubidani i nepotistički miteseri? Pa to je zaista poruka ljudima da izađu na cestu, prosvjeduju i sruše vlast. I dok ljudi nemaju krov nad glavom, plaćamo obnovu podruma za knjige premijerovog kumordinara. I sad još DORH kaže da su svi po vertikali, horizontali, uključeni u razne oblike lopovluka. Horvat je otišao, a ostali? Je li zaista pripremio ostavku, ministar Aladrović pred kamerama ne otkriva. Jeste ga pripremili? Imamo pregovore. Poslije ćete dobiti izjave. Je li business as usual ili ipak malo više zabrinuto se? Pa vama Hrvatima ništa ne valja. Aladrović stvara radna mjesta. Stvara radna mjesta i svi ste ga napali. Čovjek iz zraka ih stvori. I uopće ne diskriminira ni po spolu, ni po godinama, ni po IQ, jeste li pismeni, trijezni, svjesni. Aladrović ipak od doma naučio da se poslove dobiva, a ne zaslužuje. Uostalom, kako bi on bio ministar da mu to nije dano? Bez diskriminacije. Bez toga koliko je IQ, koliko je pismen, koliko je trijezan, koliko je svjestan. Vi biste sigurno radili da su Aladrović i sve koje zaposlili otišli u Irsku i nikad se ne vratili. Toliki ste vi patrioti. I sad, desni handjob premijera će možda morat otići. Ne otići, koliko će biti odveden prisilno, sa lisicama. I čim HDZ nešto dobro napravi, jer to je tajming koji DORH čeka. I zato nam je država nerazvijena i siromašna. Jer se HDZ boji napraviti nešto uspješno. Čim je neki uspjeh, eto ti DORH-a da hapsi. Sramota! Barem dobri ljudi čuvaju leđa Aladroviću. Jasno ste čuli da je koalicija stabilna i da nema prijevremenih izbora. Kolege ministri brane Aladrovića. Nisam pravnik, ali mislim da presumpciju nevinosti jako dobro poznam kao i svi ostali građani. Ovo prvo je Margareta Mađerić, HDZ-ov stručnjak za doček vanzemaljaca, koja kaže, jasno ste čuli. Tako je, sve nam je jasno. Državni tajnik je nagrada kad se moraš sramotiti kao HDZ-ov protukandidat, HDZ-ovom kandidatu Bandiću. A ovo drugo je ministar Marić koji ponavlja onu staru. Svi su nevini dok im se ne dokaže suprotno. Istina, jeste vidjeli? Nevinog čovjeka policija prisilno odvuka u zatvor. Nevinog! Kakva sramota! Pa zar živimo u takvoj državi da nevine ljude se u zatvor stavlja? Da policija može osobu koja ništa još nije napravila fizičkom silom oteti? To je prezumpcija nevinosti, zar ne? Nevin si skroz dok se ne dokaže suprotno. Nakon pravomoćne presude koja je prošla i Vrhovni sud, i Ustavni sud, i sud u Strasburu. Tako da, mi ćemo smjeti komentirati ili netko ovdje kriv tek za 10 do 15 godina. Tako vidi prezumpciju nevinosti Marić. Hitler, Milošević, Šešelj, sve nevini ljudi. Baš kao ministar Horvat i ministar Aladrović. Na kraju dana svi su u Hrvatskoj nevini. Dok im se ne dokaže da su Srbi. Zanimljiv istražnim organima, potpredsjednik vlade Boris Milošević sakrio se na Facebooku. U tom smislu sam se bespogovorno borio i borim za prava manjina bez primisli da za sebe ili nekog priskrbim korist u okviru svojih zakonskih ovlasti i mogućnosti, kao netko tko je izabran da zastupa srpsku nacionalnu manjinu. I sad će nevinog Srbina progoniti institucije Republike Hrvatske. To je poruka. Baš kao što su nevini Srbi u Hrvatskoj trpili da ih se progoni od strane institucija Republike Hrvatske, sad će se to dogoditi i Miloševiću. To je poruka. Da je Milošević jednako nevin kao ti ljudi i da ti ljudi zaslužuju isto ono što će se dogoditi Miloševiću. To je poruka. Milošević je potpredsjednik vlade, Aladrović je ministar, a jedan ministar je uhićen. I svi govore, mi smo samo nešto pomagali. A premijer tvrdi kako se radi o premaloj korupciji da bi sad hapsilo.
A što se to točno odnosi? Zakona o vladi, članak 34. koji ministrima daje imunitet od pokretanja kaznenog postupka za djela za koja je predviđena kazna zatvora do 5 godina. U takvim slučajevima tužiteljstvo mora od vlade tražiti dozvolu za provođenje postupka. U prvi mah se doista činilo da kvalifikacije protiv Horvata nisu baš toliko teške, no USKOK je naknadno ipak dao dodatne informacije iz kojih se može zaključiti da je težina djela takva da za njih mogu od suda barem tražiti i veću kaznu. S te strane jasno je i da Milošević ili Aladrović nipošto nisu mogli biti uhićeni bez da USKOK zatraži dozvolu vlade. Aha, tu smo! Kriminal za koji se istražuje potpredsjednika Miloševića i kriminal za koji se istražuje ministra Aladrovića je manji od kazne od 5 godina. I zato da je DORH tražio dopuštenje od vlade, ne bi ga dobio. Ali za Horvata im nije trebalo dopuštenje. I zato naš premijer p***. Pogledajte ponovo što je rekao. Pozivam DORH, prvo glavnu državnu odvjetnicu, da se javno očituje o čemu se ovdje radi. Dakle, ovo je trenutak u kojoj bi glavna državna odvjetnica, gospođa Hrvoj Šipek, kojoj smo dali pozitivnu ocjenu nedavno u Hrvatskom saboru na njeno izvješće, trebala stati pred kamere i objasniti koji su to razlozi takve žurnosti i hitnosti, a koji su to kaznena djela koja navode DORH ili USKOK, ne znam koga, meni sve jedno, meni je tu bitno što ona kaže, da se uhiti ministar na dužnosti. Dakle, to je najbitnije i prvo. Koja su to kaznena djela? Jer nije isto ako je ispod ili iznad 5 godina. HDZ želi čut, pa da njihovi odvjetnici to zbrajaju, oduzimaju. I ako je to neki kriminal za koji može dobiti maksimalno 4 godine i 11 mjeseci, onda nema šta DORH hapsit. Nego ajmo na koljena, poljubi prsten i zamoli da ti ga izručimo. A nećemo, jer je uspješan tjedan i nije dobar tajming. Kao što za Miloševića i Aladrovića nemamo još 5+ godina, ali da ima, već bi pola vlade bilo u Remetincu. Ali nema žurbe, istrage još traju. I zato je premijer poentirao sa programima niske vrijednosti. Pa kako se DORH usuđuje uopće kvalificirati ovakvu krađu kao nešto što je preko 5 godina? Premijer nema zakonsko pravo znati za bilo kakav proces protiv njegovih ministara, iako je do sad znao. Do sad je, mimo zakona, preko Ministarstva unutarnjih poslova, on to saznavao. A znalo bi državno odvjetništvo da je ćorak sav taj kriminal do 5 godina. I zamislite koliko ga je do sad bilo. I sad eto imamo iznad 5 godina. I nitko ne javi premijeru. I imamo urotu! Što ste izgovorili zvuči kao vrlo otvoreni napad na DORH. A što drugo da želite da kažem? Znači li to da pravosudne institucije u Hrvatskoj nisu neovisne? One su sigurno neovisne od vlade i od HDZ-a. Da li su one neovisne od nekog drugog, to ne znam. Koga? Ne znam. Kolege, ne znam. Kolege, ajde, imamo odmah. Neko imamo motiv da ovo bude baš sada, da taj tajming bude sada. Meni taj tajming ne djeluje neutralan. Prvo, zašto se Marko Milić dere kolege, ja sam izostao novinari tamo, ne glasnogovornici vlade. Ok, da je Marko Milić rekao to HRT-u, ali tamo su razni mediji. Novinari nisu kolege Marku Miliću. To je kao da doktor Franjo Tuđman u operacijskoj sali govori kirurzima kolege. Milić kad novinare zove kolegama, duboko ih vrijeđa. Jer posao od Milića je propaganda, spin, laganje, sakrivanje i izvrtanje. Iako dio ljudi misle da mediji to i rade, Milić kad ih zove kolegama implicira da su i oni plaćeni da prodaju priču. Sad ne znam što o tome misle novinari i možda bi mu neko trebao reći da začepi svoju novinarsku gubicu. Drugo, Plenković želi reći kako je eto državno odvjetništvo pod nečijom šapom, ali to nije HDZ-ova šapa i to je krunski dokaz. Nije jedini, to je sad mantra u HDZ-u. Dakle, oporba cijelo vrijeme ima tezu da je cijelo pravosuđe, uključujući dakle, i DORH i USKOK, pod, kako oni kažu, navodnicima, šapom HDZ-a. Prema tome, ova sad tvrdnja koja izlazi je potpuno suprotna od ovoga što se zapravo i dešava. Pravosuđe pod šapom HDZ-a i ovo je dokaz da nije tako. Ne, ovo uopće nije dokaz. U HDZ-u bi to znali da su umjesto doktoriranja ekonomije u Osijeku završili barem srednju školu i poslušali jedno predavanje iz logike. Premijer sam kaže da je pravosuđe pod nečijom šapom. I kaže ne znam. Što si glup? Kako ne znaš? Premijer si. Ako ti ne znaš, tko onda zna? Doznaj. Zato te plaćamo. Ako je pravosuđe pod nečijom kontrolom, onda je to bitnije od bilo kojeg drugog
problema i svih rođenja djece koje imate s tajnicama, zato vas plaćamo. Imaš doma problema, daj ostavku, gubi se, koga briga, pravosuđe je pod nečijom kontrolom, to si upravo priznao. I što sad? Svečano otvaranje septičke jame u cisti provov, daj mi nemoj jebat. Ovo je samo dokaz da Plenković nema šapu nad HDZ-om, bar ne nad HDZ-om koji zna što se događa u pravosuđu. Jer ako su znali novinari, ako su znali policajci, netko od HDZ-a je isto znao. Uostalom, to što netko pljačka uvijek isti kiosk i jedan dan ga je netko drugi opljačkao, nije dokaz toga da si nevin, nego to da i netko drugi pljačka kiosk. Dakle, HDZ ima konkurenciju u kontroli državnih institucija. Ili unutar HDZ-a postoji konkurencija za kontrolom državnih institucija. Ne znam da me to veseli ili mi dođe da bacimo od toga koktel. I možda je ovako mala i benigna istraga nastala samo zbog čvrstih dokaza. Dokaz da je kontrola i dalje tamo. Jer kako kaže premijer, palo su programi niske vrijednosti. Vi ste također prijavili ono vaša saznanja USKOK-u. Ministru Horvatu, da, prijavila sam ja i moja kolegica isto, jer je on nama nadležno ministarstvo. I iskreno, kad sam slušala presicu, ja sam pomislila da ga hapse zbog 104 milijuna kuna za koje je utvrđeno da kupac koji je došao do turističkog zemljišta nije uplatio. 104 milijuna kuna oštećen državni proračun. I sad mi je posve jasan premijer, i ja bi bio ljut. Ministar mi je teški kriminalac, a vi ga lovite za kikiriki. I kako ja to kontrolu imam nad pravosuđem kad zaustavljam istrage velikih kriminalnih radnji i onda mi ovo malo smeće nađete? To je kao da plaćate nekom teleoperateru flat rate i otkrite da to nisu uračunati mimovi. Kako što, šta, ne razumijem. Skidam ilegalno sve serije, piratiziram i torrente i sad mi dolazi kazna jer je moj mim iskoristio neko vlasništvo od Disneya. Dobro, možda ovo nije dobra analogija za sve generacije. Evo jedna za boomere. Zamisli da platiš čovjeku da ti počisti dvorište od smeća, ali on ne počisti pseća govna, jer to kao nije smeće. Takva je kontrola koju HDZ ima nad DORH-om. Sad na stranu masoni. I sad mene isto briga za te poticaje. Što je sa tih 104 milijuna kuna? Što je sa ostalim nopovlucima ministra Horvata? I ne samo njega. Očigledno je nepotizam uzeo maha. Tolušića istražuje se godinama. Kad će on u zatvor? Ovo je postala prava pandemija. Sve bitne i strateške odluke za u svojemu mandatu donosio nakon savjetovanja i uz suglasnost i uz znanje predsjednika Vlade. Podnijela sam neopozivu ostavku na dužnost potpredsjednice Vlade i ministrice gospodarstva, poduzetništva i obrta. Tako da završi fakultet, tako da kao đak, srednjoškolac radi najteže poslove na otoku Braču, poput branja levande, otkupa višenja, tako da kao student ima svoj biznis da prodaje na štandovima, tako da čim završi studij i osluži Hrvatsku vojsku, otvori tvrtku, radi, zarađuje, tako da zahvaljujući dobrim izbornim rezultatima, zahvaljujući svom obrazovanju, ima pristojnu plaću općinskog načelnika, pristojnu plaću ministra, tako da zaposli svoju suprugu, da i supruga ostvaruje prihod i onda vrlo jednostavno u tih 20 godina čovjek zaradi za život. Danas sam podnio neopozivu ostavku predsjedniku Vlade, gospodinu Andreju Plenkoviću. Ja rekonstrukciju u potpunosti podržavam, iako se tiče i mene. Kad govorimo o sektoru poljoprivrede, mislim da smo napravili puno toga i da će moja nasljednica, moja dosadašnja državna tajnica, nastaviti isti, nadam se možda još i bolji posao. Je li bilo razloga da vam se smijeni? Ako ste napravili puno, zašto morate otići? Ne, politika uvijek umijeće mogućega. Namjerno sam vam pustio malo duže, tako da povratite sebe u domovinu. Pa zar nije vrijedna ova korupcija 200.000 kuna za povratnike? Ovo je ono što je nama premijer Plenković ostavio. I ja sam ponosan na njega, jer teško je izvući ljude van kreveta. Svi doma više na fejsu, u kladionici, gledaju kako se poznati Hrvati farbaju u crnce kao da civilizirani svijet nikad neće doći. I znao je premijer, bitan je tajming. Bitno je kao salama. Ne odjednom da svi moraju otići zbog lopovluka, nego šnjita po šnjita se rješava korumpiranih ministara. A salama se nikad ne smanjuje. Poklonio ju je Anušić, prava ljuta slavonska. I sad odjednom uleti DORH da mu rasturi koncepciju. I odmah odjednom 50 deka ćemo narezat. I uguraju mu ostatak duboko u grlo. Tajming. O tome se radi. Tajming. I sad sve upućuje da ovo premijer neće izdržati. Uhićen aktivni ministar. Još jedan ministar isto u istrazi. Potpredsjednik Vlade u istrazi.
bivši njegovi ljudi pod istragom. Gdje se god okreneš, HDZ i korupcija sipaju i cure i osjetilo se u zraku. Onaj neki čudni miris da bi mogao doći do pada. Miris baruta. Miris benzina. Miris raketa. I tajming. Tajming u kojem neće past vlada, nego će pasti Kijev. Rusija je napala Ukrajinu. Samo na izgled mirnu noć prekinuo je niz eksplozija u ukrajinskim gradovima i vojnim bazama. Rusija napada iz zraka, ali i s mora i kopna. Oklopna vozila stižu preko bjeloruske granice na sjeveru, na istoku iz Rusije i na jug s anektiranog Krima. Ukrajinci vape, ovo je ruska vojna invazija. No Vladimir Putin tvrdi, specijalna vojna operacija. Donio sam odluku o provođenju specijalne vojne operacije. Njezin cilj je zaštita ljudi koji su 8 godina bili izloženi maltretiranju i genocidu od strane kijevskog režima. I stoga ćemo pokušati demilitarizirati i denacificirati Ukrajinu. Kakav tajming? Nije ovo malo čudan tajming, a? Sigurno nije neutralan. Baš kad se mrda stolica Plenkoviću, odjednom Putin napada. I ne kažem ja da se to nije dogodilo, ali ako Agrokor smo predali Rusima, sigurno je HDZ imao pravo na jednu uslugu. Tako da ako Putin ne uspije spasiti Ukrajinu, barem je spasio HDZ. Očekujemo ruske zastave na svim profilima HDZ-a. Dakle, Putin je pokrenuo vojnu akciju denacifikacije istočne Europe od istočnoevropskih nacija. I sad ja ne znam zašto vas plaši ta denacifikacija. Pa znate vi koliko nacista ima u Europi? I napokon da je neko to krenuo rješavati, ima ih hrpa od Poljske do Bugarske, preko Bujice i Budimpešte do srca Pariza. I svi su za dom spremni Leviatani koji su mislili da nema više antifašista, pa su pustili pipke od Zlatne zore do Breitbarta. U Finskoj se svaka druga ulica zove po Mili Budaku. Tako da očekamo se uskoro izgradi stari i ljepši Helsinki. No nije se svidilo svima. With President Zelensky, he spoke a little bit about asking the U.S. for specific defense aid. Could you talk a little bit about what he asked the United States for and what the U.S. has agreed to offer? Sure. Well, I'll tell you what I think you already know. So far, we have offered, and not even offered, we have transferred and given $650 million in aid. Toliko je Spider-Man No Way Home zaradio. To je dobra pomoć. Ej, cijeli Spider-Man! Amerikanci koji su isto kao Ukrajina, susjedi sa Rusijom, ne brinu se previše. Amerika na svojoj granici sa Rusijom, gdje imaju hrpu raketa, na granici sa Rusijom, se ne osjeća uopće ugrožena. Unatoč tome što Rusi imaju hrpu raketa na granici sa Amerikom. Zato jer Amerika zna da imaju nuklearno oružje. Ako imate nuklearno oružje, ne morate se brinuti. Za razliku od Ukrajine, koja je imala nuklearno oružje, pa ga se odrekla. Jer eto, neko im je obećao da ih nikad neće napadati. Obećanja. Ustreljenom radovanja. No što mi znamo o geopolitici? Pa mi o BiH ne znamo ništa. Kakve tek veze imamo s Amerikom, Ukrajinom, Rusijom? Što mi možemo ovdje napraviti? Hrvatska za brzi odgovor NATO-a daje 10 vojnika. Te u skladu s tim, ovom odlukom predlaže se deklariranje do 10 pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske za angažiranje u okviru Združenih snaga visoke spremnosti i sastava snaga za brzi odgovor NATO-a u 2022. i 2023. godini. Bravo, bravo, molim vas jedan pljesak. Ne za vojnike, nego za ministra obrane koji je uspio pročitati nešto tako složeno. Bravo, Bane. Evo 5 zalaganja. Hrvatska će poslati vojnike ako ikad bude potrebno. I njih 10. Evo, samo fali Antonio Banderas pa da zaustavimo kult Medvjeda. I možda nekome to zvuči malo, ali realno naši branitelji su kao gremlini. Imaš ih 10 i onda ako ih nahraniš janjetinom nakon ponoći, samo će se krenuti razmnožavati. Uskoro će ih pola milje braniti NATO granicu. No, ovo nije epizoda o ratu. Ovo je epizoda o tajmingu. I nisam želio da pričamo o Ukrajini. Želim da se bavimo našim problemima. Ali eto. Na sastanku u Banskim dvorima s koalicijskim partnerima nije bilo riječi o potrazi za novim ministrom. Nismo danas razgovarali uopće o tome. Doista ova situacija u Ukrajini je zasjenila sve druge teme. Međutim, rasprava na temu novog ministra
je politička rasprava nije se održavala na razini jutrošnjeg sastanka u vladi. Tako je. Vlada ne vlada. Vlada, baš kao i vi, visi na internetu, mijenja profilne i šalje poruke mira i solidarnosti. Hrvatska vlada jednako je željna i sposobna boriti se protiv korupcije koliko je sposobna boriti se protiv ruske invazije. Isto kao i Europska unija. Jer ako je Hrvatska dio nečega, to je Europska unija. Europska unija i dalje želi uvoziti dijamante iz Rusije. Jer to nam treba. Ne plin za grijanje, pšenice za hranu, nego dijamanti. Tako da ih Belgijanci mogu zabiti duboko u dupe. Jer to je presudno. To su sankcije 21. stoljeća. Jako sam ljut. Evo statusa o tome i onda koji je IBAN da vam uplatim. I to je svijet. Naš svijet. Svijet dovoljno razmaženih i dobro stojećih da kriminalci mogu u miru oko nas uništavati civilizaciju. Nama nije problem dok god mogu gledati maloumne TikTok trendove. Možda treba i sankcije prilagoditi onda vremenu. Zabrana pristupa društvenim mrežama i gaming platformama dala bi više vremena građanima da promisle poteze svojih vođa. I ne mislim ovdje na Ruse. Mislim ovdje za nas. Za sad ste građani niske vrijednosti, a velikog grića. Laku noć. Bok ekipa, Parket i Admiral su... Mojte pipa. Odite dole na, kako se zove, na Linkuješ i... Linkađija. Dole na Patreon i neke donirajte ono ekipicu. Patroniziraj Zovicu i valim u neku lovicu, o, takpe, malo kuješ i najva, ne? Da, ribice, buras, kuješ. Ribica, ribica.